Evo sad ćemo ovdje prezentovati znači traženje vode na 3 načina. Prvo ćemo odrediti vodu odakle dolazi u ovaj bunar pogledom, zatim ćemo pristupiti žicama pa rašljama i na kraju ćemo uraditi viskom. Da vidite kako reaguje jedna i druga i treća stvar za pronalazak voda. U ovaj bunar voda dolazi iz 2 pravca. Jedan od pravaca je upravo ovaj sad gdje povlačim nogom. Ovo je drugi pravac. Postavit ćemo ove, kao što vidite, linije. Zatim ću ja naići sa ova 3 svoja rekvizita s kojim tražim vodu. Prvo čime ćemo uraditi je sa žicama. Kada budem naišao na ovu liniju koju sam zacrtao nogom, znači ispod te linije, kad bi spustili visak, protiče voda. Sada ćete vidjeti kad naiđem sa ovim žicama, da li će se one ukrstiti na onim mjestima gdje sam ja zabilježio i da li je to tačno određeno. Evo, idemo lagano. Evo, tačno znači ispod je voda. Prelazimo, idemo na drugi nivo. Evo ga, i drugi nivo. To je znači žice kako reaguju na vodu. Da bi otkrili tu vodu, znači koliko puta žice se rastavi i sastavi, na toj metraži bi trebala biti voda. Međutim, to uvijek nije tačno, pošto žice reaguju na sve druge vrste zračenja koje djeluju ispod zemlje površine. U 90% slučajeva može biti znači voda na toj dubini, dok u nekim slučajevima koji ima drugih zračenja ne reaguju. Evo otkrivanje sada dubine. 1, 2, 3, 4, 5. Ova je voda na 5,5 metara. Pošto znamo da je ova voda na 5,5 metara, nju sam radio i prije, znači ovo zračenje koje se nalazi na toj dubini je stvarno.